Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan i čestit rođendan želimo jednome Juri Budiseliću iz Mrkoplja. Dragi slavljeniće, Jura, sve najbolje ti želimo za tvoj rođendanski dan, da te radost i sreća prati i da ti se naravno dobro dobrim vrati. To ti sve jednako želimo u ime cijele redakcije, prijatelja Slavena i svih drugih dragih prijatelja. Našem Juri Budiseliću iz Mrkoplja zaželili bi sve najbolje povodom njegovog rođendana, djetetu Božjem iz našeg najljepšeg Mrkoplja. Čestitke mu upućuju njegova djevojka Marija Pavličić iz Ogulina i susjed Petrik Stipetić, eto ga, uz pjesmu Zeko i Potočić koja se upravo sada čuje u pozadini. Zato lupimo dlanom u dlan i našem Juri poželimo sretan rođendan. Eto, u ovo predblagdansko vrijeme, Božić nam je pred vratima, dragi Jure, želimo ti sve najbolje i za nadolazeće blagdane, Božić i novu godinu, eto ga. A sada još iz naše redakcije idu one rođendanske poruke plus one blagdanske poruke. Dragi Jure, poslušaj još ovo. Neka ti se ostvari svaki san, na sve druge i na ovaj dan. Neka te uvijek prati sreća i ljubav sve veća i veća. Neka te dobro služi zdravlje, u svemu naravno pronađi razlog za slavlje. Neka ti je život pun veselja, to je naravno za tebe moja želja. I još par riječi evo da ti dam. Sretan ti, dragi Jure, od srca rođendan, eto ga. Kojeg lijepo proslavi, neka bude veselo, zabavno, kreativno, edukativno, razigrano. I također lijepo proslavi i ove blagdane. Na isti način, još ljepši način, sada za sretan Božić, srce ispunjeno toplinom, lice ožareno vedrinom, mir i dobro doma tvoga i sve najbolje za Božić, želim ti iz srca svoga. Eto ga, dragi Jure, lijepe ti pozdrave šaljemo u Mrkopalj, ovdje iz naselja Lučice i grada Delnica. I kako to kažemo na kraju, Gorski Kotar, zeleno srce Hrvatske. Dragi Jure, sve najbolje, uživaj i sretno.